Hitna je medicinska služba na području Varaždinske županije djelovala kroz razne načine i oblike, a od 2012. godine s radom je 15. lipnja počeo Zavod za hitnu medicinu Varaždinske županije, koji je od ove godine kao treći zavod u Hrvatskoj prerastao u nastavni zavod za hitnu medicinu. Desetljeće rada proslavljeno je prigodnom svečanošću u županijskoj palači. Možemo reći da smo u ovom proteklom 10-godišnjem razdoblju koje danas obilježavamo završili nastavni centar u Ludbregu, opremili ga, opremili smo i ispostavu Ludbreg, prošle godine smo opremili ispostavu Ivanec, ove godine smo završili ispostavu Novi Marof, obnovili smo i 24 vozila u voznom parku saniteta i hitne medicinske službe, tako da smo puno radili u ovih 10 godina. Za sljedeći period nam je sad prioritet certifikacija i akreditacija sustava i obnova dalje voznog parka i preseljenje konačno u Varaždin, ispostavi Varaždin u jednu lokaciju kad se oslobodi zgrada Zavoda za javno zdravstvo. Mi imamo 169 djelatnika, od toga imamo 25 timova T1, znači liječnik, medicinska sestra, tehničar i vozač, i imamo 16 timova saniteta, znači 32 vozača, 32 tehničara i sestra. Djelatnici Nastavnog zavoda za hitnu medicinu godišnje odrade 12.000 intervencija na terenu, 15.000 pregleda u ambulanti, prevezu 65.000 pacijenata. U 365 dana prijeđu više od 1,3 milijuna kilometara, pa je iznimno važno ulagati u vozni park koji je star između 7 i 8 godina. Obnavljamo vozni park iz godine u godinu je mlađi. Ja smatram da je ovo tu negdje primjereno. Nijedno da je prosjek velik od 7 do 8 godina. Ali radimo na tome da bude još mlađi. Jer u njihovom radu najbitniji faktor je faktor brzina, da na vrijeme se dođe na mjesto nesreće. A da bi to mogli, moraju imati sigurna i dobro opremljena vozila. I to ćemo sigurno odraditi. Ulaganje u zdravstvenu zaštitu iznimno je bitno, a Varaždinski je Zavod za hitnu medicinu dobro opremljen, istaknuo je na svečanosti zamjenik ravnateljice Hrvatskog zavoda za javnu medicinu. Pomaci su jako veliki. Ovo je jedan zavod danas koji je doista respektabilan, koji je postao nastavni zavod za hitnu medicinu, koji ima dobro educirano osoblje, koji je dobro opremljen, imaju standardizirana vozila, standardiziranu medicinsku opremu i doista kvalitetno zbrinjavaju hitne pacijente. I na to smo ponosni. Zavod za hitnu medicinu prati zapravo cjelokupni rad hitne medicinske službe u Republici Hrvatskoj i donosi određene standarde kako vozila, tako medicinske opreme, tako edukacije i sve ostalog. I Varaždinski zavod doista je pri samom vrhu, ako gledamo ukupno, sve ukupno jel, zavode u Republici Hrvatskoj, zahvaljujući i entuzijazmu medicinskih djelatnika, ali i ravnatelja i naravno županije i župana koji uvijek podržava i koji je uvijek tu kada nešto treba dodatno pripomoći u samom radu ovog zavoda. Na svečanosti u Županijskoj palači dodijeljena su priznanja djelatnicima zavoda koji su proveli više od 4 desetljeća na izazovnom poslu u hitnoj medicini. Primili su ih Andrija Kolačko, Josip Liščak, Dražen Hrg, Goran Zanjko, Vesna Keretić i Vesna Cupar, te Božidar Novoselec koji je u hitnoj službi radio 4 desetljeća kao tehničar. Izazovno treba hrabrost i čast mi je bilo raditi 40 godina. Znači, što reći, bilo je lijepi i ruđi trenutaka. Rat je takav. Na terenu, evo, ponosim se s njim. Da sam izdržao do kraja, ne? Ostane vam u sjećanju trenuci kad spasite ljudski život. To je nešto najvrijednije, najčasnije. A ima i ruđi trenutak, ali to zaboravljam, ne? U slavljeničkom ozračju nastupili su u Varaždinskoj palači i učenici Varaždinske glazbene škole.